Ratni dnevnici Katarine Kaje Garibović-Lalović i Pera Lalovića najvećim dijelom odnose se na njihovo učešće u redovima boraca 7. Banijske udarne divizije. Od kada su postali borci 7. brigade, od jeseni 1942. do njihovog odlaska 1944. godine, brigada je gotovo svaki dan bila u nekom borbenom rasporedu. Kako je istakao predsjednik UBNOR-a i antifašista Nikšića Slobodan Mirječić, dnevnik Kaje i Pera je najljepši spomenik Banijskoj brigadi. Možemo reći da je njihov životni put i njihovo djelo od strašene do posljednjeg dana njegovog puta bio veličanstven za divljenje. Ovo je možda jedan od posljednjih ratnih dnevnika koji poslije toliko godina postoji jedno pomalo nevjerovatno pitanje kako se partizanska narodna vojska uspjela ne samo suprotstaviti nego i pobijediti nadmoćne sile velikih fašističkih država u saradnji sa domaćim izdajnicima. Rijedak je slučaj da djevojka i mladić koje je rat zbližio i povezao za čitav život pišu ratne dnevnike i da ih uspiju sačuvati sve dok ih njihovih nasljednici nisu objavili u zemlji u kojoj su njih dvoje ratovali i u kojoj su se zavoljeli. Kako ističe urednik knjige Dragutin Lalović, ovo je projekat koji je davno najavio, ali ga je uspio dovršiti krajem prošle godine. Opraštajući se od svoje majke koja je umrla 2007. godine, zavjetovao da ću objaviti ove dnevnike. I pritom svih ovih godina, kao što vidite, to je već punih 12 godina prošlo, sam se pitao kako je moguće da ja njih nisam uspio uvjeriti sve ove godine da oni to sami naprave. Da ta imena, mislim, s kojim sam se ja mučio, nikad nisam bio siguran da li sam pogodio ili nisam pogodio, svi ti događaji, sva ta sela, sva ta čuda kroz koja su prošli, da li ja to dobro, mislim, dešifriram ili ne, to su oni, nisam mogao čak, dakle, nikoga ni pitati od njih. Budući da sam ja neka vrsta ipak profesionalca, ja nisam mogao samo čitati te dnevnike, nego sam pročitao sve moguće dnevnike koje sam našao, bolje rečeno dnevnika i nema, nego imate sjećanja. Organizatori događaja su Udruženje boraca Nora i antifašista Nikšića i Javna ustanova Zahumlje, a u okviru novembarskog repertoara Nikšićke kulturne scene.